U istom kafiću, svake nedjelje, u isto vrijeme, 2 kave. Uvijek za dvoje. Nije to bio običan ritual. To je bio njihov trenutak mira, bez mobitela, bez buke. Samo razgovori što te drže živim. A danas, jedna stolica ostala je prazna. I jedna kava se nije ni dotaknula. Nisu se posvađali. Nije bilo izdaje, niti velikih riječi. Nisu se rastali jer su prestali voljeti. Samo vrijeme, obaveze, umor, tišina koja se uvukla između rečenica. I dok sjedi sama, s rukama oko šalice, shvaća nešto važno. Nisu svi ljudi poslani da ostanu zauvijek. Neki dođu da nas podsjete tko smo kad se smijemo iskreno. Da nas podignu kad više ne vjerujemo u sebe, zato i ne plače. Jer ono što su imali, bilo je stvarno. I ne moraš nešto zauvijek imati, da bi ti zauvijek ostalo u srcu. Sad pije kavu sama, ali nije prazna. Puna je tišine što ne boli. Puna je zahvalnosti. Pouka, neki ljudi ne ostanu uz nas, ali ostanu u nama. I to je ponekad dovoljno.